Hvala vam svima što ste došli danas na konferenciju za medije koju sam sazvao ovdje kao saborski zastupnik kluba Mosta. Za nekoliko dana bit će puna 3 mjeseca da su građani Republike Hrvatske zatvoreni po grčkim zatvorima, 8. kolovoza su uhićeni i 3 mjeseca 105 građana Republike Hrvatske je zatvoreno po grčkim zatvorima. Katastrofalan odnos je predsjednika vlade, premijera Andreja Plenkovića prema građanima Republike Hrvatske, budući da Plenković niti jedan jedini put nije se udostojio primiti roditelje djece koja su, dakle, po grčkim zatvorima. Zamislite vi predsjednika vlade, premijera jedne države, koji bira, koji građani mu donose neku dobit na izborima, kome, za koga će se založiti, a onda, budući da zna da među navijačima nema valjda, ne znam, ni u cijeloj Hrvatskoj od Torce, Kohorte, Armade, Bojsa, valjda 10 ljudi koji glasuju za njega, e onda se njima ne pomaže i to je prestrašno. Predsjednik vlade ne bi trebao imati kriterije dvostrukih mjerila i trebao bi učiniti sve što može i što je u njegovoj moći da pruži svu pravnu pomoć građanima Republike Hrvatske, ali isto tako da naše građane prema mogućim zakonskim rješenjima na razini cijele Europske unije dovuče u Hrvatsku, a onda eventualno neka se tim dečkima sudi u našoj kući za sve ono o što su se ogriješili. Ono što znamo danas, da DNA analize, izvješća službena policije govore da niti jedan član Bad Blue Boysa nije odgovoran za ubojstvo zastradalog Grka. I mi danas znamo da niti jedan građanin Republike Hrvatske, BBB, koji je bio, dakle, dolje u Ateni, nije odgovoran za ništa što se tiče ubojstva. I nema niti jednog razloga da ti dečki budu jedan jedini dan dalje duže u Ateni. I drugo, katastrofa je odnos zagrebačkog gradonačelnika, koji isto ima one koje voli više i one koji voli manje. Pa onda za jedne se razleti i angažiraju se sve diplomatske veze ostalo da se te ljude vrati, na primjer iz Konga, a onda s druge strane Bojsi mu ne igraju baš puno, jeli niti jedan korak nije napravio i s ničim se nije založio za 105 Bad Blue Boysa u grčkim zatvorima. Želim da javno zna da među tim dečkima su i djeca od 18 godina. Među tim dečkima je jedan dečko koji pohađa 4. razred srednje škole. Bilo je problema samo da mu se dopreme knjige i da nešto može raditi, dakle, u grčkim zatvorima. Ima puno dečki koji imaju 19-20 godina. Ima bolesni dečki koji imaju šećerne bolesti, koji imaju neke druge bolesti, koji trebaju redovite lijekove. I isto tako želim reći da ministar Gordan Grlić Radman, valjda taj čovjek ne zaboravlja jedino na svoju dobit i na milijune koje ima, pa onda u Saboru, sjećate se kad nam je rekao negdje u ponoći 30, pa ne znam zašto se diže tolika frka oko toga, pa nije to tako velik novac, a pričamo kad je lagao i sakrio dobit od 2,1 milijun eura, i to vam pokazuje koliko su vladajući ocijepljeni od naroda. Oni uopće ne kuže kako ljudi žive, i oni uopće ne shvaćaju koje teškoće građani Republike Hrvatske prolaze u grčkim zatvorima. Napominjem, za nekoliko dana bit će puna 3 mjeseca da su dolje zatvoreni. Apeliram na odgovorne i na vladajuće da učine sve što mogu da naše dečke vrate kući. Vratite naše dečke kući. A onda ovdje, za bilo koji prijestup, prekršajno neko djelo, što god treba, neka svatko odgovara za ono što je učinio, ali vratite našu djecu doma.